In memoriam je, nažalost, stalna rubrika CD-a. Odlaze najbolji. Budo Vukobrat je bio jedan od najboljih svih vremena. Jedan od onih koji su stvarali legendarnu televiziju Sarajevo, potom televiziju Bosne i Hercegovine. Jedan od onih od kojih je naslijeđen ovaj dnevnik koji gledate. Najteže je izgovoriti in memoriam svom uredniku i prijatelju. Bio je reporter, urednik TV dnevnika, šef deska, urednik programa, učitelj mladima, komentator, autor političkih emisija kao što je Politički magazin Ovdje i sada, inovator. Mene je fascinirao vizijom, čak nečim većim, sadržajnim. Znao je uvijek šta slijedi. Nikada nismo komunicirali na osnovu šta ima, već šta će biti. Iza Vučijeg prezimena stajao je pitomi čovjek. Iza opasne face stvarni autoritet. Ispred i iza kamere nije bio ista osoba. Naime, TV novinarstvo počesto ne dozvoljava, a takva su onda bila i pravila prije rata pa i u ratu, da se ispred kamere pokaže sva raskoš autora, da se ne bi protumačilo kao privatizacija medija i samopromocija. I Budo jedan od onih koji je kočio sebe. Vukobrat je bio nevjerovatno obrazovan čovjek, intelektualna planina, mudrac koji malo priča, a kada progovori zapamtiš mu svaku riječ. Duhovit novinačuga. I mala tajna koja sada postaje javna. Iza tih muževnih brkova, iza tog prodornog pogleda, iza te glaščine, krila se jedna emotivna duša, osjetljiva ličnost. Umro je veliki, pametni, pismeni, tihi, mudri dječak sa brkovima. U Sarajevu je u 69. godini preminuo Budo Vukobrat, novinar Radija Slobodna Evropa, doajen BiH novinarstva. Novinarstvom se počeo baviti 1973. godine, nakon što je stekao diplomu Filozofskog fakulteta u Sarajevu. Počeo je kao reporter na televiziji Sarajevo i do 1993. je u toj TV kući prošao sve profesionalne faze, od novinara saradnika do samostalnog urednika komentatora. Gledaoci ga najviše pamte kao urednika dnevnika, a uređivao je i specijalizirane magazinske emisije iz političkog života i kulture. Dopisnik Radija Slobodna Evropa iz Skopja postao je 1994. godine, odakle je 1999. prešao u redakciju u Sarajevu. Od tada u programima Radija Slobodna Evropa svakodnevno je bio angažovan na novinarskim i uredničkim poslovima radio emisija i magazina TV Liberty. Bio je aktivan u radu novinarskih udruženja i projektima koji su afirmisali profesionalne i etičke standarde u novinarstvu. Ranije se moglo, rekao bih, ogriješiti čak i u vrhunske vrijednosti tog vrijednosnog sistema, a da se recimo ne izgubi posao. Da čovjek koji je uređivao emisiju, pravio neki televizijski, bilo kakav novinarski pril, karikaturu, bilo što, da napravi krupnu političku grešku, a da pritom ne ide u zatvor, no jednostavno bude promaknut na neko niže radno mjesto, a recimo dešavalo se da bude promaknut na mjesto atašeja za štampu u Čehoslovačkoj, na primjer, a napravi neku grešku koju smo mi u profesiji smatrali kardinalno. Ili da se napravi greška, onda se podliježe nečemu što se zove suspenzija, par dana se ne radi, obično se nađe način da se pošalje na more i ostalo da malo predahneš i da nastaviš normalno raditi. A sad postoje ljudi koji se ogriješili o nešto što nije sastavni dio oficijelnog, zvaničnog vrijednosnog sistema. Znači, uvrijediš nekoga koji bi ti mogao biti sponsor. Taj sponsor je opet gazda nekom koji je iznad tebe zato što njega sponzorira i tog trenutka ti gubiš posao. Jer ja recimo za nekih 20 i nešto godina koliko sam radio u onomadnom vrijednostnom sistemu, da drugčije ne definiramo taj poredak stvari, niko nije izgubio posao zbog toga što je ovako ili onako mislio ili radio. Trebaju biti karakterni ljudi, moraju biti ljudi koji su spremni u svim situacijama braniti vlastito mišljenje. Međutim, nevolja je u tome što gladan čovjek nekad zaista ne može braniti svoje mišljenje. Slušate Radio Slobodna Evropa. Ja sam Budo Vukobrat i želim vam dobro jutro u nedeljnom programu što ga emitujemo iz studija u Sarajevu.